Danas ću vam pokazati kako da prevedete neki dokument sa stranog jezika na željeni jezik. Evo ovdje imam kao primjer jedan PDF file i on je u našem jeziku, znači možemo da pročitamo. Na primjer da je ovaj file na engleskom, mi ga možemo prevesti na primjer srpski ili hrvatski jezik. Evo sada ću vam pokazati preko kog sajta se to radi. Znači u pretraživaču otvorimo ovu adresu, link ću ostaviti u opisu i sada prebacimo na Documents. Ovdje je podržano nekoliko različitih formata, a onaj koji se najviše koristi je upravo PDF dokument, znači PDF file. I sada stisnemo Browse your computer i izaberemo dokument. Ovdje najbolje da stoji Detect Language, znači on će sam prepoznati iz kog jezika, a ovdje u ovo drugo polje izaberemo jezik na koji prevodimo. Znači ja ću da stavim na engleski i stisnem Translate. I sada sačekamo nekoliko sekundi i ovdje kao što možete vidjeti ceo PDF dokument je preveden sada na engleski jezik, kao što sam ja izabrao, a ovdje ću vam pokazati original, znači ovdje je na našem jeziku. I sada ste vidjeli na koji način možete na jednostavan način da prevedete dokument. Znači ukoliko naiđete na internetu na neki dokument koji je na stranom jeziku, vi ga možete možete ga prevesti na vaš jezik željeni i možete pročitati ceo dokument. Ujedno ovaj sajt može da vam posluži i kao prevodilac. Znači ovdje izaberemo prvo polje gdje piše tekst i sada ukucat ću neku reč kao primjer ili rečenicu, nebitno. Ovdje je prevodilac sam prepoznao da je jezik hrvatski i ovdje je izabrano u drugom polju da bude prevod na engleski. Evo vidite, isto možemo i obratno ovdje kada stisnemo, znači sada sa engleskog prevodi na hrvatski ili neki drugi jezik. Ovdje imate više jezika, tako da možete izabrati neki od njih, sve zavisi koji vam je potreban. Evo sada ste vidjeli na koji način možete da prevedete ceo dokument jednostavno iz stranog jezika u željeni jezik u svega nekoliko klikova. Pozdrav!